jedina gospodarska grana u hrvatskoj koja bilježi pozitivne rezultate počela je pomalo usporavati barem ako je vjerovati informacijama koje govore o stotinama milijuna kuna manje na prihodovnoj strani tako je znači već je konstatirano od strane porezne uprave da je pad prihoda od otprilike 170 sedamdeset milijuna kuna na razini prvog tromjesečja u usporedbi sa prošlom godinom mislim da ćemo rezultate krajnje ove mjere odnosno mjere imati na kraju godine. To su sad tek prvi izlazni rezultati, ali mislim da su već porežavajući. Nadoknaditi novac koji ide na porezna davanja nije niti lako, niti jednostavno. Čujte, to je jedan začarani krug i jedna tzv. lančena reakcija. Znači, u trenutku kad se povećava PDV u gabaritima tih zakonskih regulativa, neki se ugostitelji odlučuju za povećanje cijena. Povećanje cijena naravno utječe na vaš nekakav mali osobni budžet i vi kalkulirate sa vlastitom potrošnjom. Tako da to povećanje cijena naravno ne generira veću nego manju potrošnju. Znači, svi se u toj nekoj priči suzdržavaju. Povećanje poreza na dodanu vrijednost nije se pokazalo pozitivnim po one koji zapravo pune državni proračun. Riječ je o lošem potezu prvenstveno zbog nesigurnosti Naime, strategija koja je donesena 2013. za period od 2020. godine je trebala biti nekakav strateški dokument kojega ga se svi trebamo držati. U toliko je zadani PDV tada smanjen na 13%, trebao biti dugoročni na temelju kojega smo trebali i mi planirati nekakve svoje poslovne planove. Ekonomski stručnjak Ivan Jelčić suglasan su gostiteljima kako je kriv PDV. Pa ja mislim da su u da krive PDV. Očigledno je iz mnogih praksa pokazalo da povećanja poreza nužno ne, ne vode povećanju prihoda, ljudi su nemaju dovoljno novaca da bi financirali sve poreze koje naša država uspije raz, raz, razrezati. Rješenja, odnosno što napraviti kako bi se održala razina prihoda su pomalo alanfordovska. Mogu se nadati da turisti ne znaju kolike su cijene bile prošle godine a će spremno platiti nove cijene koje će sada biti povećane. No, kad državi treba novca, država ne pita.